Dobar dan, dragi gledatelji, i dobro nam došli. U današnjoj emisiji bavimo se političkom komunikacijom s fokusom na hrvatsku političku scenu. Svi politički akteri na neki način se natječu, a u toj utrci ništa nije toliko važno koliko načina komuniciraju. Sve te osobe na visokim državnim dužnostima trebale bi biti na neki način uzor građanima, kako svojim ponašanjem, tako i komuniciranjem. Ipak svjedoci smo čestih komunikacijskih ratova istaknutih političara. O svemu tome razgovaramo s Karlom Jurakom, našim današnjim gostom, političkim analitičarem i magistrom filozofije i lingvistike. Dobar dan, gospodine Jurak. Dobar dan, hvala na pozivu. Na što je najvažnije obratiti pažnju u političkoj komunikaciji? Kakva bi ona trebala biti po nekakvim pravilima teorijskim? Politička komunikacija više nego bilo koja druga komunikacija uključuje subjekta govorenja, dakle onoga tko govori. Vi možete primijetiti u političkom diskursu da postoje neke opća mjesta, neke opće fraze koje se koriste i koje koriste mnogi političari neovisno o njihovoj političkoj ideološkoj profilaciji. Dakle, ako mi izoliramo sam izričaj, jako često ne možemo znati koji je političar sa kojeg spektra to rekao. Dakle, jako je bitna ta subjektivnost, subjektivitet govornika, možda više nego bilo u kojem drugom komunikacijskom diskursu. Naravno, osim toga, tu su i oni elementi koji ulaze u sastavnicu dobre komunikacije inače. To je dakle sam način kako se izražava, način koje fraze koristi, koliko pokazuje neverbalnim načinom što želi komunicirati. I naravno onaj potpuno okolišni element, gdje govori, u kojem trenutku, dakle vrijeme i prostor. Dakle, sve kao bilo koja druga komunikacija, s tim da je ta subjektivnost govornika posebno jako izražena. Jasno. Na što bi gledatelji trebali obratiti pozornost kada gledaju i slušaju te političke nastupe i kako da iščitaju te neke skrivene poruke koje političari često znaju isticati? Trebaju poznavati tu političku opciju, odnosno tog političara najviše, i naravno taj kontekst u kojemu se događa ta komunikacija. Mi kada slušamo recimo neke rasprave, bilo u parlamentu ili ono što mi često nazivamo prepucavanjem nekih političara, ne bi nam bilo potpuno jasno o čemu se radi da ne znamo ono prije i da ne možemo na neki način pretpostavljati ono što će slijediti nakon toga. Dakle, iščitavanje poruka prvenstveno ovisi o poznavanju profila političara, profilu političke opcije za koju se zalaže i naravno općeg političkog habitata u kojemu se odvija ta politička komunikacija. Spomenuli ste na početku koliko je važna i ta neverbalna komunikacija. Čak negdje do 65% poruke koju odašiljemo je nekakva neverbalna poruka. Kako to naši političari, kako vladaju neverbalnom komunikacijom ovako u globalu? Ali, gledajte, tu ima puno gestikulacija, ima mimika. Ja bi čak primijećen da se više koriste ove mimike, dakle izrazi lica specifični koje onda možete jednostavno povezati sa nekom osobom. Mm-hmm. Čak možda više nego gestikulacije, dakle pokreti udova. Naravno, uz tu neverbalnu komunikaciju ima samo naravno držanje tijela. Dakle, oni elementi koje inače analiziramo kada procjenjujemo bilo kojeg drugog govornika. Često upravo preveliko korištenje ili možda neprimjereno po nečijem ukusu tih od gesti i mimika zna odvlačiti pažnju od samog sadržaja. To bi trebali određeni političari imati na umu. Kada ta poruka je samo jedan dio, u stvari ova verbalna, ovo sve ostalo otpada na to neverbalno. U današnje vrijeme svatko ima platformu na koju može nekako iznositi svoje mišljenje. Koliko je razvoj tih digitalnih tehnologija utjecao na samu retoriku i političara u Hrvatskoj, ali i općenito? Da, utjecao je dosta. Kod nas se još među tradicionalnim političkim strankama nije toliko ukorijenila komunikacija putem društvenih mreža. Dakle, oni to koriste, ali ne predstavlja njihov primaran način komuniciranja. Vi možete točno vidjeti koji političari više koriste društvene mreže. Kod nas je to više Facebook nego Twitter, što je meni drago zbog toga što je Twitter po meni jedan komunikacijski pad naniže. Dakle, to bi mogao objasniti zbog čega.
Ali neki koriste, kažem, društvenu mrežu koja je kod nas najjača, to je Facebook, dosta, u velikoj mjeri. I tu se često povode za onim tipom komunikacije koji pristaje toj društvenoj mreži. Dakle, tu ne možete koristiti administrativni, neki birokratski tip izričaja, odnosno možete, ali ne možete očekivati da ćete onda proširiti, da ćete postati zanimljivi medijima koji će onda prenijeti vaš Facebook status ili postati zanimljivi možda nekom dijelu biračkog tijela koje nije striktno vaše, pa će vam po defaultu nešto lajkati, nego neko novi. Recimo, ja tu mogu primijetiti da malo na taj konkretni dio pređemo, da makar ne prečesto, imao je faza kada jako često koristio, pa onda presto, pa onda opet se javi. Predsjednik Milanović koristi dosta Facebook na onaj način koji po mom mišljenju baš priliči korištenju Facebooka. Takve poruke ne možete na Twitteru napisati. Zašto mislite da Twitter, odnosno da je Facebook bolja društvena mreža za izražavanje političkih stavova? Facebook je štivo. Dakle, tamo možete napisati, ne mora to biti neka čitaba s koju se obično stavi TLDR, dakle, too long didn't read, ali može se razložiti onako u obliku teksta u onom punom smislu gdje ima uvod, središnji dio i završetak, neka poruka. Twitteru vam to se mijenja iz sekunde i sekunde, iz minute u minutu. Imate ograničen broj znakova, onda bi trebali pisati one duge lajne koje se onda iščitavaju, morate stisnuti jedno pa čitati što je neko htio poručiti, ili imate neke kratke izriče koji mogu biti parolaški. Ako želite nešto objasniti, pa makar se i obračunati sa političkim protivnikom, što mnogi rade, mislim da tu Facebook puno prijemčiviji za to. Da, daje više prostora. Koliko je važno uključiti političke stručnjake za odnose s javnošću ili komunikacijske stručnjake i koliko to naši političare radi ili su češće nekako sami svoji majstori? Da, tu treba razlikovati dvije struke. Ne znam, jel bi tako izrazio, više struka. Dvije funkcije. Dakle, jedna je biti nekome politički savjetnik gdje vi dajete savjete nekoj političkoj figuri, a pod te savjete između ostalog ulaze i komunikacijski savjeti. To je jedna stvar. Druga stvar, sve ono u užem smislu komunikacijski stručnjaci, za koje ja nisam siguran koja bi to točno bila struka. Jesu li to komunikolozi u užem smislu? Jesu li to lingvisti, fonetičari, ne znam, stručnjaci za odnose s javnošću? Nekako mi nije jasno kada se nekoga potpiše kao komunikacijski stručnjak, što je to točno ta osoba po struci, jer to sama riječ kaže stručnjak. Tako da oni bi trebali biti u odnosu na ove prve neutralni, kažem po navodnicima neutralni, jer se onda i njih često koristi da se određenom političaru, odnosno političkoj opciji, olakša komuniciranje, odnosno da savlada neke aspekte u komuniciranju koji mu možda štekaju u danom trenutku. Oni su našim političarima i u smislu političkog savjetovanja, pa onda i ovog komunikacijskog podaspekta, vrlo često jako potrebni. Ja mislim da ih mnogi koriste. Ono što se može primijetiti je da ima onih političkih opcija koje unatoč lošoj komunikaciji ne žele koristiti usluge takvog tipa, jer misle da su samo dostatne same za sebe. Ali to više nije stvar te struke, nego je stvar o tome kako ćete vi, što mislite da vam je prioritet u vlastitom političkom pozicioniranju. U zadnjih nekoliko godina pojavilo se dosta govorničkih škola koje nude nekakvu edukaciju i za političare i općenito za poslovne ljude. Jesu li naši političari se uključili u to, koliko pohađaju takve? Nemam pojma koliko pohađaju. To bi trebalo vidjeti u podacima tih govorničkih škola. Jesu li njihovi polaznici političari? To nisam gledao. Ako postoje javno dostupni podaci, a mislim da to više zanima druge neke struke. Dakle, ljudi koje općenito zanima komunikacija. I čak više, ono što mogu ovako primijetiti na prvu, možda ljudi iz sfere biznisa, dakle nekog poslovnog sektora, gdje postoje mnogo tih javnih prezentacija, proizvoda nekog usluge, da oni više da će oni biti zainteresirani za škole takvog tipa nego političar. Sada nisam čuo da neki političar baš se dao u govorničku školu. Ako idemo na sam pojam govorničke škole, mislim da neki nose nazive, sada ih ovdje ne reklamiramo, po imenima antičkih ovih mudraca, odnosno govornika antički poznati po nekakvom govorenju, dakle po retorici. Dakle, teško danas iz jednog političara možete reći da je retoričar u tom tradicionalnom, klasičnom smislu, a vjerojatno se ni ne trude previše ni biti. Ali neki elementi tradicionalne retorike su svakako bitni i danas. Mislim, oni su vječni u svom
Jasno. U političkoj komunikaciji svakako su prisutni i spin doktori. Koliko je tanka granica između odašiljanja poruke i manipulacije? Oni često upravo savjetuju svoje kandidate da to nekako nekakve nijanse doslovno budu između toga. Evo kako... Se vraćamo na ono vaše ranije pitanje. Politički savjetnici, komunikacijski stručnjaci, spin doktor bi možda još bio širi neki. Dakle, svako od njih može biti neki spin doktor. Zavisi za što je angažiran. Mislim da je dimenzija koja u tom nazivu spin doktor to malo proširuje, što od njih može biti i u sferi novinarstva. Dakle, kada postoji određena agenda iza koje stoji određen medij ili novinar, pa onda na taj način želi okviriti, fremati, kako bi se reklo, informaciju. To mogu biti različiti stručnjaci, sasvim druge neke domene, javni intelektualci koji će za nečiju korist. Kažem, to je sve legitimno. Ne mislim da je to nešto moralno nužno i zapačeno, bez obzira što riječ kaže spin doktor. Cilj uokviriti. Ja bi to više rekao stručnjaci za okvire. Dakle, svaka poruka, svaki element u stvari izvan jezičnog svijeta jezikom dobiva onaj oblik kojima ga mi komuniciramo i kojima u stvari ulazimo u svijet, taj zajednički susvijet između mene i vas, između ja i ti, kako bi se reklo. Tako da ako ćemo tu stvar razviti do svojih krajnjih konsekvencija, mogli bismo zaključiti da je u stvari svako jezično obličavanje neki tip činjenje spina. Da, i na kraju krajeva publika, odnosno gledatelji, nisu pasivni. Pri tome ne mislim na laži, ona potpuna dezinformacija. Dakle, to sad ne ulazimo u istinosnu vrijednost toga. Jasne. Nego samo način kako se kvira. Naravno, publika nije pasivna. Recipijentu, primatelju poruke se, bilo u kojoj teoriji koju možete naići zadnjih, ne znam, nekoliko desetljeća, pridaje puno veća u stvari pozornost nego autoru i samom tekstu. Ja kažem, sam tu skloniji tome da se, pogotovo u političkom diskursu, još malo više vratimo i samom autoru, odnosno subjektivitetu, subjektu govorenja, ali to je tema, to je stvarno sad tema za sebe. Recipijenta ne možete isključiti, samo ne može sve biti u domeni primatelja. To su dvije strane. Da. Kako u cjelini gledate, ocjenjujete komunikaciju između hrvatskih političara ovih na najvišim dužnostima? A oni se uklapaju u hrvatsku političku zbilju. Dakle, tu sad izlazimo iz same teme komunikacije. Dakle, oni se uklapaju u ono što jest ne samo hrvatska politička zbilja, već i neka hrvatska i socijalna i gospodarska, rekao bi čak i moralna zbilja. Naravno, tu se prati neki trendovi koji postoje na zapadu, koji lagano kroz te društvene mreže o kojima smo razgovarali prodiru i kod nas, više čak u obliku načina nego samih tih korištenja nekih sofisticiranih tehnologija. Jako se lako može primijetiti koji političar se povodi za nekim političarem izvana, a koji je po nečemu avangardan ili drugačiji od drugih, pa želi time pokazati nekakav svoj distinktivni politički kapital. Primjećujete li utjecaj trumpizma? Da, to je, obično se na to misli. Mislim da je općenito fenomen trumpizama postajao i prije Trumpa. Naravno, američki predsjednik je praktički prva osoba svijeta kako poznajemo, pa je onda u nekakvoj žiži interesa glavnoj. Ali ako bolje pratite ranije neke političare, recimo jedan je još vječno na vlasti, mislim vječno na vlasti, bio na vlasti pa je otišao, pa je sad opet u vlasti, talijanski, nekoć talijanski premijer Silvio Berlusconi, koji sad ima još i više godina od Trumpa, je sad nekim oblicima trumpizma počeo i puno prije nego smo uopće možda i čuli za Donalda Trumpa samog. Dok je bio i vlasnik tih medija koje je imao u Italiji i onda dok je sam postao političar. Dakle, imamo mi to u Europi, pogotovo u ovim, ne toliko na sjeveru i zapadu, više na ovim dijelovima koji su poznati po tome da komunikaciju, govor smatraju jako važnom sastavnicom života, dakle, u ovim mediteranskim krajevima. Općenito ovo, koliko takav način, trend komuniciranja dolazi kod nas, dolazi. Opet ću se to svrnuti, Facebook koliko god se nam može pozitivno iskoristiti, to nije dosta pogodan i za takav oblik, iako je Trump Twitter koristio, koji sam kritizirao, ali nešto, nekoga možete onako u meso jako dotaknuti, biti politički nekorektni još više na Facebooku kao društvene mreže, rekao bih. Ima naravno toga, da.
Već smo više puta spomenuli kako u hrvatskoj političkoj sceni često dođe i do vrijeđanja, izrugivanja, verbalnog. Kako je to na evropskoj razini? Ima li takvih primjera da neki ministar prigovara, dakle, odnosno da predsjednik prigovara ministru, iako nema tu neke velike ovlasti? Tu sad ulazimo u sadržaj odnosi između političkih figura. Dakle, nismo više u domeni samog političkog diskursa i komunikacije. Dakle, ulazimo u tome kako je ustrojen, dakle, sustav općenito. Vi možete raditi svoje političke koristi, govoriti mnoge stvari na koje nemate utjecaja. To je bitan je taj efekt. Odgovorit ću vam na ovom pitanju, dovezujući se na ovo ranije. Takve trendovi više ih poznaje, kažem, ovaj malo temperamentni dio Europe, iako vidimo da nikada, recimo, ni u jednoj u ovim stereotipima u štogljenoj Velikoj Britaniji nikad nije bio miran parlament. To je uvijek bio puno burni i to je bilo dosta tih političkih nekorektnosti, možda netipičnih za nekakvu britansku rezerviranost. Dakle, bilo je toga tu svugdje. Ali ono što treba razlikovati, a što još nismo dotakli, nadam se da nećemo, onakav tip diskursa kakav prevladava recimo u medijima u Srbiji, pa i u Bosni i Hercegovini, više Srbiji, dakle, kroz one, vrlo tabloidno, krajnje tabloidno novinarstvo. Naravno, tu možemo doći i do Rusije, koja je u stvari poznata po tim trolovima, odnosno onima koji u stvari kreiraju tu političku stvarnost u bespućima interneta. I naravno da vam je tu onda, zato se govori o toj post-istini, više doista nije važno hoće li ono što ćete vi kazati kao političar iskomunicirati, reći, hoće li to imati nekog stvarnog efekta u političkom smislu, ali će imati efekta na vaše sljedbenike, dakle one koje okupljate. To je ono najvažnije čime se vode političari. Burno je, vidimo i slušamo i u Saboru, u kojem također ne manjka bučne retorike, političke nekorektnosti i vrijeđanja. Pa ću sada zamoliti režiju da nam puste, dakle, sa 12. sjednice 10. saziva 28.9. izjavu gospodina Bulja. Imamo povredu poslovnika. Kolega Bulj, izvolite. Hvala lijepo. Predsjedniče, povrijedili ste članak 238. jer je besmislena ova sjednica, ovaj aktualni sat. U biti džaba krećimo mi saborski zastupnici. Ovdje se jedino trebalo raspravljati nakon ove pljačke neviđene i krađe neviđene o ostavci hrvatske vlade i samo raspuštanje ovoga sabora. Jer je narod kolega izgubio Bulj, nadu. Dobivate opomenu. Došao sam iz Sinja da ovo reći. Dobivate opomenu, izvolite sjesti. To nije povreda poslovnika. Zato što to nije povreda poslovnika. Vi držite politički govor, izvolite pa sjesti. Iritiran ovom pljačkom, dobivate, bilo bi da vratimo barem malo kolega Bulj, nadu dobivate sada i drugu opomenu. Plenkovićeve vlade. Dve opomene ste dobili, izvolite sjesti. Evo, kako ocjenjujete ovaj nastup gospodina Bulja? Tu je, ima i upotrebe fraza. I da, to jako često smo mogli čuti kako od njega, kako je, tako i od nekih drugih političara. Jako često vidimo ovaj fenomen da se određeni proceduralni elementi u parlamentarnom životu, odnosno proceduralni instituti poput povrede poslovnika koriste za političke govore. Tu stvari predsjednik sabora bio u pravu na formalnoj razini kada mu je to kazao. Tu dolazimo do onoga o čemu smo i ranije već malo razgovarali. Opet nije bitno koliko se držite onoga što možete, smijete ili na što stvarno želite utjecati. U ovom slučaju, u slučaju zastupnika Bulja, to bi bila poruka javnosti o čemu je govorio, pljački i tako dalje. Nije bitno da li će to imati svoju formu. Možete onda koristiti ove proceduralne, sasvim neke druge proceduralne elemente, da to kažete, zato ćete to svijet vašoj publici. Dodatno, možda još bolje to u tom trenutku reći, jer znate da ćete dobiti opomenu, znate da će to televizije prenijeti, znate da će to portali prenijeti i vi ćete napraviti politički efekt. To je bilo gospodinu Bulju u stvari jedino bitno i on je u tom smislu politički potpuno uspio. I ja čak neću reći, to nije proceduralno što se tiče pravila Hrvatskog sabora. Ja bih rekao da to politički nije nelegitimno. Ono gdje bi, da je on ušao u granice nelegitimnosti, bilo kad bi nekome direktno prijetio, bilo je takve stvari u saboru, dakle pozivi na nasilje, prijetnje,
neki oblici govora mržnje. Dakle, to u ovom slučaju nije bilo. U ovom slučaju je prekršene su norme, neki legalitet sabora, legitimitet političkog govora nije prekršen i najmanje. Sviđala vam se takav populistički nastup ili ne, je potpuno druga dimenzija, ne? Sad ću zamoliti režiju da nam pusti izjavu gospodina Bauka sa iste sjednice. Kolega Bauk, izvolite. Članak 136, stavak 1. Dakle, vidimo obrazac kojim predsjednik vlade ide danas, vidi komu postavlja pitanja, ode na Google, vidi šta je taj govorio i onda bez obzira na pitanje koje mu postavi, on govori po svome. Pa predlažem da sljedeći put umjesto premijera dođe Google ili da jednostavno snimi video kad vidi komu postavlja pitanje i da se ne mora čovjek tu maltretirati cijelo prije podne, nek pošalje video, a nek on radi u vladi svoj odgovoran i težak posao. Je li ovdje došlo do nekakvog omalovažavanja premijera, što bi rekli? Pa, u smislu odnosa između dvije osoba jest, ali premijer to i očekuje, ja bih rekao, kada dolazi na aktualno. Na to aktualno prijepodne da ga se rešeta. Naravno, on isto tako omalovažava i druge zastupnike. Dakle, to je više ti meni i ja tebi. Ja mislim da ovdje bi jedina tema prava bila u stvari koliko je ovaj način kojim je zastupnik Bauk tio spustiti premijeru Plenkoviću, koliko je on duhovit, jel? Pa ono, neke srednje razine, ja bih rekao, nije nešto baš previše maštovito. I je li on stvarno imao, ona Buljevo je imalo, je li ono stvarno imalo politički efekt? Ja tu i dalje ne vidim onaj tip omalovažavanja koji bi bio na kraju kraja ni ne govori s pozicije moći. Dakle, obraćate se premijeru, obraćate se instanci koja je vlast. To vlast mora očekivati. Kada je obrnuto, onda tu treba biti stroži. Nisu oni na istoj razini. Na toj sjednici je bilo još istupa i Vidović Krišto i Plenković je imao jedan zanimljiv, mogli bi reći, hvalisav govor, ali evo ne stignemo. Da. Nažalost, danas to sve proći. Pokrenula se i priča o dress kodu u Saboru. Smije li se dolaziti u tenisicama, kratkim rukavima? Kako vi to sa nekakve političkog aspekta gledate? Opet izazivate pažnju sa time i to je već, zato jer će to nekome će to smeti. No, da će nastati mini aferica i onda će se pričati o vama. To je ono što je bitno. Ja nisam neki preveliki inače simpatizer ideje dress koda. Ja mislim da bi trebalo postaviti ne ono što se u Saboru smije, što se smije, nego ono što se ne smije. To je ono krajnje ekstremno nešto što se ne bi smijelo, nemam pojma. Neću sad ulaziti u nekakve preferencije, ali recimo biti tenisicama ili trapericama tu ne vidim nikakav problem. Recimo ne vidim zašto je to toliko bitno. Ne? Stalni su sukobi između premijera i predsjednika. Tu ima toliko izjava da mi je bilo teško izvojiti, odlučiti se za jednu. Mislite li da tu može doći do pomirbe i suživota? Ove premijer je nekako primjer neke, nazovimo ju, političke korektnosti, dok Milanović često ima nekakve istupe. Kako nastaviti tu njihovu tvrdu kohabitaciju? Logično vam prvo padne na pamet Milanović, predsjednik Milanović, kad se govori o političkoj nekorektnosti, jel? U odnosu na premijera Plenkovića. Ja bih rekao da jest to na prvi pogled tako, ali je izdvojio jednu sitnicu. Bez obzira što premijer Plenković ima puno taj više birokratskog štofa u govoru, često zna uspavati malo sa govorom, ne djeluje previše ni karizmatično ni zanimljivo kad govori. Što se tiče same razine političke korektnosti ili nekorektnosti, ja ih tu ne bi puno razlikovao. Dakle, oni imaju drugačiji tip političke nekorektnosti, ali kad vidite i premijer Plenković, njegov odnos prema novinarima, koliko je često s visoka, dakle, kada se obraća, da je tu ima i prema oporbi kada bilo koje oporbe, kada je optužuje za ovo ili ono, može spadati u onu istu domenu ne baš previše političko korektno govora kao i Milanović govori. Ja sam nisam preveliki ljubitelj političke korektnosti u onom smislu što ona znači da bi vi praktički trebali potpuno jezik, a time i sam vlastiti duh uškopiti, e kako ne biste nekoga uvrijedili. Dakle, nisam preveliki ljubitelj političke korektnosti kao takve. Više bi govorio u ovom slučaju, ovo što ste pitali, terminima političke pristojnosti. Dakle, koliko je primjereno i koliko je produktivno
Mislim, to i nije, to ste pitali, to i nije kohabitacija, u onom smislu te riječi se uvriježila jer premijer Plenković spomenuo tvrdu kohabitaciju. Hrvatska politološki gledajući poznaje kohabitacije, jer kohabitacija postoji u polupredsjedničkim sustavima gdje predsjednik države nema većinu u parlamentu, odnosno nema vladu svoju. Tamo gdje je puno veće ovlasti vlade i premijera u odnosu na predsjednika, u Francuskoj je postojala kohabitacija, tamo je moguća kohabitacija. Moguća bi bila u Turskoj, dakle u polupredsjedničkim sustavima, ili recimo u Hrvatskoj možda za vrijeme dok je bio predsjednik Tuđman, da je bila vlada koja je bila ne HDZ-ova. To bi bila kohabitacija u tom političkom smislu. Ovo nije ni tvrda, ni mekana, ni ovaka kohabitacija. To je jedan tipičan primjer u stvari sukoba gdje mnogo toga iz privatne sfere dvojice vodećih političara u zemlji, onda se prevodi u politički rječnik i onda oni oko sebe, i tu je kohabitacija elemenata društva, okupljaju navijače. Dakle, često nije bitno što tko kaže, je li u pravu u tom trenutku, zašto ne bi jedan put bio jedan u pravu, drugi put u drugi možda. Nije bitno toliko što kaže, nego baš kako mu je dobro spustio i tako dalje. Ali to onda više nije čak toliko ni do same njih dvojice, koliko do nas kao konzumenata njihovih svađanja. A i medija donekle. Naravno, kako ne. Složiti. Apsolutno. Gospodine Jurak, puno vam hvala na ovom gostovanju. Hvala vam. Mi se nadamo da će i naši političari možda nešto naučiti iz ovog našeg današnjeg razgovora. A vama, dragi gledatelji, do idućeg utorka. Srdačan pozdrav.